Na blizu onih željenih 2%, 1,97 po ovoj sadašnjoj proceni Nacionalnog plana oporavka i otpornosti usmjeren je prema kulturnom sektoru. Tu je u sferi gospodarstva potpora kulturnim i kreativnim industrijama i poseban jedan program koji će ići prema medijima u smislu sustava za procjenu činjenica, pomoći profesionalnom novinarstvu, javnoj objavi vlasničkih struktura izvora financiranja. Drugi segment odnosi se na digitalizaciju arhiva i digitalizaciju sustava konzervatorskih potpora i podloga. To je jako važan segment za naše građane jer ćemo tom reformom omogućiti puno brže ishođenje brojne dokumentacije koja im je nužna za ostvarivanje prava, bilo građevinskih dozvola ili drugih. I naravno, nalazimo se i u inicijativi obnove zgrada, upravo u ovom dijelu koje se tiče potresa, ali i energetske obnove kulturno-povijesne baštine. To je prvi put da smo uspjeli uključiti kulturna dobra i zaštićenu baštinu u programe energetske obnove i na tome ćemo sve više raditi u sljedećim godinama.